Američka i hrvatska vojska ušle su u dječji vrtić Zvončić u Našicama. Više od 20 vojnika združenih snaga započelo je gradnju novih vrtićkih objekata. Sjedinjene Države donirale su 1 000 000 kuna za izgradnju, a vojnici dviju zemalja nesebično su se prihvatili lopata i strojeva kako bi djeci poklonili novu zgradu i uljepšali prve korake. Veliki događaj za male Našićane. Vojska se u vrtiću ne viđa baš svaki dan. Uzbuđenju nema kraja. S vrtićkoga prozora pozorno se prati što to vojska radi. Sobu će zgrobu tidlo se. Rame uz rame, hrvatski i američki vojnici započeli su projekt dogradnje Našićkog vrtića. Grade nove prostorije, ali i nešto važnije. Cilj je dograditi vrtić, ali ovdje gradimo i prijateljstvo između hrvatske i američke vojske, kao i dvaju naroda. Ovo je peti projekt dviju vojski. Uz vojne vježbe, u Hrvatskoj su zajedno gradili i vodovode, mjesne domove. Na vrtić su posebno ponosni. Ponajprije smo ponosni što možemo sudjelovati u ovakvom jednom projektu, a tim više što se radi o dječjem vrtiću i što se ovdje radi o jednom prostoru koji će biti prilagođen za djecu sa invalidnim potrebama. Vojničke ruke po dvije zastave izgradit će novu dnevnu sobu, garderobu i sanitarije. Primjer djeci da vojska većinom čini dobro. Pa eto, imat će i ovdje primjer kako se može pomagati najmlađima, kako se ulaže u svoju budućnost. Buka zato nikomu ne smeta. Nova zgrada će biti završena do kraja srpnja. Vojnici će tada, nakon ovih mališana, zasigurno ponovno nekoga usrećiti dobrim djelima.